dan, poštovani gledatelji. Nedjelja je 6. travnja, a sve je započeo sa Regočem, glazbeno-scenskom čarolijom održane u kazalištu, su rekli neki od gledatelja. Dolazim iz osnovne škole Dragoslav Tadijanović, idem na predstavu Regoč. Sada su dani Ivana Brlić-Mažuranić i nadam se da će biti zanimljivo. Dolazim iz škole Ivan Goran Kovačić i evo došla sam gledati predstavu Regoč. Znači ovaj tjedan se održava dan Ivane Brlić-Mažuranić, te smo naša škola u mnogim tim akcijama, te ćemo posjetiti mnoge ustanove, te istražiti o Ivani Brlić-Mažuranić. Pred nestrpljivom publikom pojavio se producent Hrvoje Špicer. Dobar dan i dobrodošli u svijet bajke Ivane Brlić-Mažuranić. Dobrodošli na glazbeno-scensku čaroliju Regoč u kazališnu koncertnu dvoranu, koju je tijekom 4 mjeseca pripremalo 60 učenika brodskih osnovnih škola. Svečanost otvorenja u svijetu bajke Ivane Brlić-Mažuranić preseljena je na gradski korzo, koji nosi upravo ime i po toj spisateljici. Tu smo mogli vidjeti flash mob zvan Ivanomanija, kojeg su organizirali udruga građana Brlićevac i udruga Lima. Sudjelovali su učenici glazbene škole Slavonski Brod i Brodske plesne skupine. 3D platno koje se nalazilo u središtu cijele pozornice, naslikao je Filip Mrve. Slavonski Brod, svijet bajke Ivane Brlić-Mažuranić. Ovo je bio jedan mali uvod koji nas je uz ovu glazbenu čaroliju uveo u onu svečanost otvorenja ovogodišnjeg svijeta bajke. 42. po redu, u godini u kojoj slavimo 140. godišnjicu rođenja naše drage Ivane Brlić-Mažuranić. Kao što je to i uobičajeno u svijetu bajki, vrijeme je da pozovemo gospodina gradonačelnika Slavonskog Broda, gospodina Mirka Dusparu, i jednu divnu mladu vilu Kosinku, i vrijeme je da gradonačelnik uruči svečano ključeve ovim divnim mladim ljudima koji će u svijetu bajki narednih tjedan dana, nadam se, bajkovito voditi ovaj grad. Evo, ove godine slavimo i 140 godina od rođenja naše sugrađanke. I ovo je prilika da još jedan put svi mi uživamo u njenim djelima, a isto tako da oni koji još nisu bili u Slavonskom Brodu dođu, jer ovaj tjedan grad Slavonski Brod će biti grad bajki. Ne može biti bolje nego ove ključeve grada predat onima koji su najvredniji i najbolji u ovom gradu, a to su naša djeca. Ja sam siguran da će ovaj grad u ovom tjednu biti grad iz bajke, da će biti pun veselja i radosti, i neka tako bude. Hvala. Kosinka mora uzeti ključ, tako je. Jedan osmih. S veseljem primam ključ grada i najavljujem tjedan igre, plesa i radosti. Ne daj da samo
Zahvaljujem vam što ste nas gledali i ovaj put i nadam se da ćete nas gledati u buduće na našem YouTube kanalu i na našoj stranici www.usvijetubajki.org.